Poštovane dame i gospodo, danas slavimo Dan pobjede domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja. Na današnji dan Hrvatska vojska sa redarstvenim snagama je izvela briljantnu vojno-redarstvenu akciju koja je oslobodila veći dio hrvatskog teritorija. Tog dana svi smo bili ponosni. Ja sam tada bio u bolnici Biokovka i u jednom trenutku dan ranije nestalo mi je veći broj pacijenata. Moji pacijenti su bili hrvatski branitelji. Iako su bili ranjeni, oni su krenuli u tu akciju i sudjelovali su skupa sa svojim suborcima. Taj dan je poginulo jako puno hrvatskih branitelja, ali da bi se došlo do takve jedne pozicije da se oslobađa veliki dio Hrvatske, bilo je potrebno puno takvih manjih akcija i jako puno hrvatskih branitelja je poginulo i bilo ranjeno. Stoga imamo dužnost da se danas svih njih prisjetimo i minutom šutnje odanjemo njih dužnu počast. Slušajmo riječ Božju. Gospodin s vama. Izdokom tvoj. Da shvate da mu odmah otvore vrata čim stigne i pokući. Volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas. Poštovane dame i gospodo, u ime grada Makarske i svoje osobno ime, čestitam vam Dan pobjede, Dan zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja. Malo prije smo položili vijence onima najzaslužnijim za današnji dan, za današnji praznik. To su naši hrvatski branitelji, koji su svojom nesebičnom žrtvom doveli do oslobođenja naše domovine i do ovoga dana da mi sada u miru i u slobodnoj Hrvatskoj slavimo Dan pobjede. Čovjek koji je bio na čelu naših hrvatskih branitelja i u momentima kad se država branila i oslobađala je bio naš prvi hrvatski predsjednik, pokojni dr. Franjo Tuđman. Zasluge njegove za nastanak, obranu i oslobođenje naše države su nemjerljive. Međutim, ono što mi baštinimo sada je njegovo djelo. Slobodna i suverena Republika Hrvatska, članica NATO saveza i članica Europske unije. Zbog toga, zbog svega što je on uradio za našu domovinu, ja vas sve pozivam da mu minutom šutnje damo dužnu počast. Indira i Slavonija Bet. Još jedno čestitam dan pobjede.